Procjenjuje se da postoji 100 milijardi planeta u Mliječnoj stazi, jednoj od 1000 milijardi galaksija. Znamo da na jednoj planeti Zemlji život postoji, no trebalo bi postojati milioni naseljenih planeta sličnih Zemlji samo u našoj galaksiji koji su sposobni razviti život. To dovodi do pitanja gdje su svi. To je problem koji je dugo mučio astrofizičare i nije postao jasan odgovor. To je pitanje poznato kao Fermijev paradoks kojeg je postavio italijanski astronom Enrico Fermi 1950. godine. Ako je život tako obilan, kaže, zašto još nismo otkrili ništa? Postoje brojna moguća rješenja, neka vjerovatnija od drugih, pogledajmo neka od njih. Svemir je jednostavno prevelik. Prvo rješenje i vjerovatno najpopularnije odnosi se na ogromne udaljenosti svemira, sa obzirom da naseljeni planeti naše galaksije mogu biti udaljeni 1000 svjetlosnih godina. To čini dvosmjernu komunikaciju putem elektromagnetske radijacije, jedini za sad poznati način komunikacije nemogućnom. Za galaksije izvan Mliječnog sustava koje su udaljene milionima svjetlosnih godina, taj scenarij još je i nemoguće vidjeti. Moguće je da je udaljenosti jednostavno prevelike za komunikaciju kroz prostor i vrijeme. Moguće je da nismo dovoljno ustrajno tražili, do sad se većina potrage za izvanzemaljskom inteligencijom oslanja na nekoliko teleskopa diljem svijeta. Institut SETI je proveo većinu tih istraživanja do sada, no ništa nije pronađeno. Ako se ne pronađe ništa nakon 10 godina, koliki će projekat Breighton Listen trajati, onda stvari postaju kompliciranije. Još jedno rješenje Fermijevog paradoksa sugerira da postoji veliki filter u svemiru, kod kojeg inteligentan život staje kroz samouništenje ili zbog drugih razloga. Moguće je da samo prva vrsta koja je prošla filter ili ga tek trebamo doseći, a sve su ostale inteligentne civilizacije uništene. Nismo dovoljno razvijeni. Neki smatraju da je moguće da postoje drugi oblici komuniciranja za koje još ne znamo. Možda izvanzemaljske civilizacije čekaju da dosegnemo određenu razinu tehnološke zrelosti prije nego što nas kontaktiraju. To bi moglo biti rješenje i dok ne nađemo te druge oblike komunikacije, ne možemo ništa učiniti. Sami smo. Zadnje rješenje Fermijevog paradoksa je ujedno i najstrašnije. Možda smo sami u ovome svemiru. Uzmite u obzir da ne znamo kako je započeo višestanički život na ovoj planeti, na koji je način jednostavnijeg prešao u višestanični, u složene organizme. Također, nismo sigurni kako je uopće život došao do ovoga planeta, odakle je došla voda i još mnogo toga, i šta je sa uvjetima koji su doveli do evolucije čovjeka. Naš planet orbitira na tačnoj udaljenosti od Sunca, zoni naseljevosti, gdje su temperature dovoljno umjerene da bi mogle živjeti. Morali smo pričekati da dinosauri nestanu kako bi sisavci dobili priliku na ovoj planeti. Sada je ljudska civilizacija stara samo nekoliko tisuća godina, što je samo mali dio 13,8 milijardi starog svemira. Moguće je da je Zemlja jedina kozmička šala koja je dozvolila razvijanje inteligentnog života. Mnogi znanstvenici odbijaju povjerovati da je peto rješenje tačno. Umjesto toga, smatra se da ćemo pronaći neki oblik mikrobiološkog života u sunčevom sustavu tijekom sljedećih nekoliko desetljeća, što će biti ili prije ili poslije izvanzemaljskog signala iz svemira. No, nema smisla u nijekanju da je pomalo zabrinjavajuće što nismo ništa pronašli.
Sve dok ne pronađemo dokaz koji upućuje na suprotno, sami smo u cijelome svemiru. Jedini smo primjer svjesnog života u svemiru za kojeg znamo, što čini zemlju i čovječanstvo nevjerovatno posebnom, te bismo trebali učiniti sve što je u našoj moći da očuvamo ovaj fascinantni i usamljeni život, naseljeni planet na kojem jesmo. Kao što je Sir Arthur Clarke jednom rekao, postoje dvije mogućnosti, ili smo sami u svemiru ili nismo. Obje su jednako zastrašujuće.